Dobar vam dan, poštovani predstavnici medija, dobrodošli na ovu tiskovnu konferenciju. Tema je 13. Međunarodni kazališni festival Dionis. Više o svemu reći će vam prvo gradonačelnik, a onda i ostali sudionici tiskovne konferencije. Hvala vam lijepo. Evo, drago mi je da nakon jedne godine pauze, uzrokovane naravno cijelom pričom oko korone, opet se možemo vidjeti na uvodnoj preskonferenciji vezano za Međunarodni festival kazališnih akademija Dionis, 13. po redu ove godine u gradu Đakovu, no u nešto izmijenjenom terminu. Navikli smo da to bude inače kraj ožujka, znači sa samim početkom proljeća, naravno zbog epidemiološke situacije koja se protegla i na cijelu ovu godinu. Ovogodišnji Dionis ide u nešto kasnijem terminu, zapravo nekako je sa početkom akademske godine i u nešto skraćenijem formatu. Ove godine Dionis održava se u Đakovu dva dana, 8. i 9. listopada, znači ovaj tjedan, ovaj vikend. Sudjelovat će 90-ak studenata iz Osijeka, Zagreba, Splita i Novog Sada, tako da ipak se zadržava onaj međunarodni karakter festivala. Evo, drago mi da smo uspjeli, kažem, iako je bilo dosta izazovno u suradnji sa Osječkom akademijom organizirati Dionis. Ono što svi nekako priželjkujemo je za nagodinu, za 14. da opet bude sve po starome, u formatu skoro tjedan dana, u proljeće, no naravno, to će sve ovisiti i o epidemiološkoj situaciji, kako bude išla tijekom zime i u rano proljeće. Evo, ispred grada Đakova, koji zapravo sa akademijom su organizator, ja zahvaljujem i akademiji na dodatnim naporima koje su poduzeli u organizaciji ovogodišnjeg festivala. Želim da sve dobro prođe, kako sudionicima, studentima, tako i gostujućim profesorima, predavačima, a Đakovčanima da posjete onaj dio predstava koji će biti i u petak i u subotu u Centru za kulturu. Osim Centra za kulturu, predavanje radionice održat će se i u kući Reichsmann i u prostorijama sklada Đakova. Evo, toliko od mene za početak, evo, predao bih riječ dekanici da može detaljnije malo o programu i o festivalu. Izvolite. Nama je neobično čast i zadovoljstvo vidjeti se s Đakovčanima u Đakovu i sa našim studentima sa različitih akademija, nacionalnih i međunarodnih. Ove godine, kao što je rekao gospodin gradonačelnik, dolaze nam akademija iz Novoga Sada, a imat ćemo jednog profesora koji će držati radionicu, a profesor je s akademije iz Slovenije. Ono što je zanimljivo je da ćemo ove godine imati osim radionica i nekoliko prezentacija knjiga, pa na primjer dolaze nam Miroslav Radonjić i Goran Ibrajter, dakle oni su vezani za Sterijino pozorje iz Novog Sada i biblioteku Sterijinog pozorja, pa vjerujem da će to biti jedan ovako različit iskorak u odnosu na dosadašnje dane Dioniza. Ovaj 13. Dioniz, kao što možete vidjeti, je redizajniranog oblika. Naime, grad Đakovo je ne samo grad domaćin, nego i producent 13. Dioniza. Akademija za umjetnost i kulturu je umjetnički savjetnik i ona koja u suradnji naravno sa gradom Đakovom osmišljava umjetničke sadržaje, ali grad Đakovo je zaista bio sjajan domaćin i zbog toga mislimo da će već 14. Dioniz možda imati neke druge perspektive i neke druge ideje koje ćemo realizirati ovdje u Đakovu. Posebno nam je drago što je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske pokrovitelj 13. Međunarodnog festivala kazališnih akademija Dioniz i drago nam je što je Hrvoje Duvnjak, vaš Đakovčanin, i radio redizajn našeg i logotipa i plakata, pa je ujedno i to jedan promotivni iskorak koji grad Đakovo s akademijom čini u ovim 13. susretima. Ovogodišnji Dioniz nismo osmislili tematski, jer nam je bilo bitno da se susretnemo, vidimo uživo. Vjerujem da ćemo sljedeći Dioniz 2022. u ožujku tematski osmisliti, a ove godine je voditelj profesor Jasmin Novljaković Dioniza, pa bi molila njega nekoliko riječi. Da, evo, čuli smo ove godine, zapravo smo na svaki način pokušali da se Dioniz održi, pošto prošle godine ga nije bilo i ukoliko bi dvije godine bila situacija da ga nema, jednostavno
ne bi to bilo dobro za njegovu budućnost, tako da u ovim okolnostima koje jesu, o kojima smo već govorili vezano uz pandemiju, uspjeli smo, znači, sa stalnim akademijama s kojima surađujemo svake godine od početka Dioniza, sa Akademijom dramskih umjetnosti iz Zagreba i Umjetnička akademija iz Splita, dogovoriti da budu ovdje sa predstavama i njihovi studenti da sudjeluju u radionicama, ali isto tako, evo, uspjeli smo dogovoriti i Novi Sad koji će nam doći sa jednom diplomskom predstavom, a isto tako njihov profesor Boris Lješević će biti jedan od voditelja radionice. Kako je želja da Dioniz okupi što je moguće više akademija, i mislim da će se to uspjeti vidjeti sljedeće godine ako sve bude u redu, uključili smo i akademiju iz Ljubljane i zaista nam je drago da će po prvi puta ovdje biti jedan njihov profesor Sebastian Horvat, jedan zasigurno od najznačajnijih redatelja slovenskih trenutno. Evo, prije nekoliko dana njegova predstava koju radi u Beogradu dobila je glavnu nagradu na BITEF-u, jednom vrlo značajnom međunarodnom kazališnom festivalu. Već sam spominjao Borisa Lješevića koji će isto tako voditi radionice. Osim toga, isto tako već tradicionalno od samog početka, profesor Joško Ševo sa Zagrebačke akademije dramskih umjetnosti i Mladen Vasari koji je isto tako surađivao sa Akademijom u Zagrebu, ali je poznan prije svega kao možda najveći znalac metode Jacques Lecoqa, pošto je tamo studirao u Parizu, i on će nam se studentima približiti metodu neutralne maske. Predstave koje ćemo vidjeti, znači predstave će se odvijati u večernjim satima, do podne i popodne će biti radionice. Festival otvara predstava Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu, Zagrebački pentagram. Nakon toga imamo predstavu iz Splita, Obitelj svjetla, i isto tako u subotu u 19 sati je, dakle, diplomska predstava Akademije umjetnosti Novi Sad proslava, a festival će zatvoriti naša predstava, dakle, završni rad studenata treće godine, sada već studenata četvrte, Leon Silena, koji su radili pod vodstvom profesora Roberta Rapanja. Evo, toliko o samom programu. Hvala.